I Duha Svetoga, Gospodin s vama. Prikloni, Gospodine, uho svoje našim molitvom. Mi smjerno molimo Tvoje milosrđe, jer Ti si duši sluge svoga zapovjedio preseliti se s ovoga svijeta, uvedio u prostranstva svjetlosti i mira i pozovio u društvu svojih svetih. Oče milosrđe i Bože svake utjehe, pratiš nas vječnom ljubavlju, a sjeno smrti od života. Pogledaj, molim ove svoje sluge što jecaju u svojoj žalosti. Budi im, Gospodine, utočište i jakost, da se iz mraka ove boli i tuge vinemo u mir i svjetlo Tvoje nazočnosti. Sin Tvoj, a naš Gospodin, svojom je smrću uništio našu smrt, a uskrsnućem obnovio naš život. Podaj, molimo, da k njemu tako hrlimo, te se poslije trke ovog smrtnog života pridružimo svoje braći i sestrama ondje, gdje soka svake suze nestaje. Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni darujemo, Gospodine. Svječna svjetla njemu. Počiva u miru Božjemu. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zahvaljujemo Ti, Gospodine Bože, za ovog čovjekove koji nam bijaše blizak i drag, a koji nas iznenada napusti. Zahvaljujemo Ti na svem prijateljstvu što nam je od njega poteklo, za mir koji unosio među nas, a zahvaljujemo Ti što se kroz životnu patnju naučio poslušnosti i što je u novog života zavrijedio da ga poštujemo. Molimo Te, ne daj da se izgubi išta od njegova napora. Ono što je živio i činio, nek doprinese dobrobiti našega svijeta i domovine nam Hrvatske. Daj da ljudi što će za njim doći cijene sve što njemu bijaše sveto, da u svemu u čemu je velik bio, i dalje nama zbori sada kada je prešao u vječni pokoj. Molimo Te živjeti u svojoj djeci, u njihovu srcu i smjelostima njihova života, u njihovim mislima i savjestima. Sve nas je život s njime vezivao. Učini, Bože, da sada nakon njegove smrti i zbog njegove smrti budemo još dublje međusobno povezani, i daj da u miru i prijateljstvu zajednički upoznamo Tvoje obećanje da ćeš i nama biti vjeran kad umremo. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni darujemo, Gospodine. Svjetlost vječna svjetla njemu. Počiva u miru Božjemu. Amen. A u tom istom miru uputit ćemo se prema Gospodinu.